Opet nejedinstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini. Uoči izbora hrvatske stranke nemaju jednog kandidata za predsjedništvo BiH, pa je izgledno da će, kao i na prošlim izborima, znatno brojniji Bošnjaci izabrati umjesto njih. Ni premijerka Kosor nije uspjela dovesti za isti stol čelnike najjačih hrvatskih stranaka Dragana Čovića i Božu Ljubića. Stoga nema ni zajedničkog kandidata za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Kandidatkinja Čovićeva HDZ-a Borjana Krišto kao svoju nit vodilju ističe. Okrenutost prema čovjeku i hrvatskom narodu i borba za izgradnju Bosne i Hercegovine na principu apsolutne jednakopravnosti sva tri njena naroda. Slično će reći i Martin Raguž, kandidat HDZ-a 1990. i HSP-a. Njegov je program tvrdi Europska Bosna i Hercegovina. Koje neće biti dvojakih standarda i gdje će Hrvati kao autentični politički narod u toj Europskoj Bosni i Hercegovini standardizirati svoja prava i institucionalno i kolektivno i teritorijalno. Kandidat Narodne stranke Radom za boljitak Jerko Ivanković-Lijanović smatra kako hrvatske vlasti u Bosni i Hercegovini u 20 godina vladavine nisu ništa napravile. Vidimo da smo ustavno nejednakopravni, da smo brojčano prepolovljeni, a ekonomski drastično oslabljeni. Ja želim da te tri ključne stvari promijenimo. Aktualni hrvatski član predsjedništva Željko Komšić cijeli mandat sluša prigovore da je izabran bošnjačkim glasovima. Kad je SDP potvrdio da će ga ponovno kandidirati, Komšić je zahvalio svim građanima Bosne i Hercegovine. Na podršci koju sam do sad uživao, ja se nadam da sam je opravdao i trudit ću se da je u buduće opravdan. Nitko ne čuje glas javnosti i najviših crkvenih autoriteta. Mi ne možemo govoriti o većinskoj volji. Nažalost, mi Hrvati smo sposobni kukati, a ne učiniti nešto više što treba biti konstruktivno. Stoga mnogi strahuju da će se povijest ponoviti i Hrvatima će predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine izabrati drugi. U Mostaru pozdravljam profesora doktora Zorana Tomića, stručnjaka za odnose s javnošću i političko komuniciranje. Dobar vam večer i odmah pitanje. Opet nejedinstvo Hrvata, bit ću malo i slobodniji Hercegovaca. Kako to tumačite? Dobar večer, lijep vam pozdrav. Pa ja bih rekao da je činjenica da su hrvatske političke stranke i hrvatski politički lideri pokušali tražiti rješenje, ali ga nažalost nisu našli. Po meni nije problem samo u tome što nisu našli rješenje. Za mene je veći problem u uzroku tog problema, a uzrok problema zapravo leži u ustavnim aranžmanima. Hrvati imaju nepovoljan Dejtonski ustav, Hrvati moraju sjesti za stol da promijene taj ustav kako bi promijenili ovu poziciju. Ja bih rekao da je ustav temelj ove, ne ovog nejedinstva, nego neravnopravnosti Hrvata danas u Bosni i Hercegovini. Hoće li ovo nejedinstvo dodatno, da to tako kažem, oslabiti položaj Hrvata u BiH? Pa samo na prvi pogled se može izvesti takav zaključak. Kada bi danas kazali da će ono oslabiti ili da će ono bitno utjecati, ja bih rekao da neće samo funkcija člana predsjedništva utjecati na položaj Hrvata, vrlo je važno kakav će biti odziv Hrvata na sljedećim izborima, kao i to kako će biti raspoređeni mandati u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Naravno, ova kriza može biti i šansa, ali o tome svakako će odlučiti birač. Dobro, teško je unaprijed proglašavati pobjednika, no da li ova imena Krišto, Raguž, Lijanović zapravo mogu parirati Komšiću? Ako realno sagledamo stvari. Da, pokušava se u javnosti nametnuti jedna teza da hrvatske političke stranke činjenicom da nisu imali zajedničkog kandidata, da je predizborna kampanja, odnosno da su izbori završeni. Ja mislim da to nije točno, da još uvijek ima šanse da i netko drugi bude izabran umjesto Željka Komšića. Naravno, bit će potrebno pametno osmisliti poruke, spustiti se na ulice, komunicirati biračima i uvjeriti Hrvate prije svega da iziđu izbore, a onda da biraju najbolje kandidata koji će predstavljati njih u Bosni i Hercegovini. Za mene priča oko izbora hrvatskog člana predsjedništva nije završena, tek predstoji kampanja i moguća su sva rješenja. Profesore Tomiću, hvala vam na gostovanju u Trećem dnevniku. Hvala i vama. Australija je dobila prvu premijerku u